Pozdrav svima i dobrodošli u novu Telper Flash epizodu. Danas ćemo malo razraditi jedan blog post Riotovog tima Naime, mislim da dosta igrača, pogotovo u našem regionu, ne čita uopšte uh, blog koji popunjavaju Riotovi zaposleni. Tako u ovom slučaju imamo Riot Code koji je glavni čovjek za competitive gameplay League of Legendsa. Code Bear uh, nam naime, poručuje dosta zanimljivih stvari koje ćemo danas preći što se tiče budućnosti samog gameplaya League of Legendsa, pogotovo ranked sistema. Hoće biti malo duži video, da ćemo probati malo dublje da uđemo u sve ono što su nam rekli i da izanaliziramo sve promjene koje su se desile i promjene koje najavljuju za budućnost League of Legendsa i svakako da ćemo malo i prokomentarisati šta mislimo o samim tim promjenama. Tako da ću dosta vremena gledati u monitor i probati da pročitam tačnu rečenicu kako su oni napisali kako bi mogli lakše da je protumačimo. Naime oni su u februaru još objavili jedan video u kom su najavili neke izmjene koje će se dešavati u narednom periodu i sa tim nekim izmjenama su već krenuli. Ja ću prvo pročitati ciljeve koji su oni imali sa tim izmjenama pa ćemo obratiti pažnju a, da li se to i desilo. Oni su rekli da žele da poprave matchmaking kvalitet bez da previše utiču na vrijeme Q-a. Odnosno žele da gameovi budu više izbalansirani što se tiče i ranka a i što se tiče pre i autofila bez da morate duže da čekate na sam game. Ja sam ovo me pričao par godina gdje sam rekao da bi radije čekao duže game kako bi dobio svoju glavnu rolu a, nego da budem autofilan za 10 sekundi. Na ovome su već radili, to ćemo da pročitamo. Također, jedan od ciljeva jeste da popravi transparentnost oko samog ranked sistema i matchmaking sistema. Šta to znači? Vjerojatno ćemo pročitati kasnije a, da li ćemo moći lakše da saznamo kada ćemo napredovati ili koliko pojena ćemo dobiti, to bi svakako bila zanimljiva izmjena. Zatim će popraviti način uh, i, i povećat će satisfakciju pri samom rastu ranka. Potom će nagrađivati igrače koji dosta vremena provode u League of Legends, ja imam par drugara koji cijeli dan malta ne provedu u League of Legends tako da je ova izmjena za njih super. Zatim kažu da će igrači moći lakše da nađu igrače sa kojima žele da igraju. I što se tiče prijava i, i lošeg ponašanja nekih igrača, kažu da će uh, igračima koji prijavljuju druge igrače malo transparentnije prikazati kakve sve akcije su a, podnijete povodom njihovog reporta da li je taj igrač dobio ban, to smo do sada imali, a ovaj put ćemo vidjeti i da li je dobio bilo kakav drugi penal, nadam se. E sad, oni nastavljaju da pričaju o rezultatima koji su ostvarili od februara pa do sada, a potom će pričati i šta planiraju za budućnost. Prva stvar jeste autofill razlika. U peču 10.6 pokušali su da poprave autofill razliku i sa ovim procentima koji su oni prikazali zaista jesu. Naime, po njihovim informacijama 11,4% svih ranked gameova, solo duo gameova to jeste, je imalo imbalans, odnosno razliku u autofill igračima. Jedan tim je imao više autofill igrača u 11,4% gameova, sada je broj tih gameova smanjen na manje od 5% sa neznatnim utjecajem na queue time. Ovo je zaista sjajan rezultat, maltene ne 6,5% gameova da će biti izjednačeni i reći fair play za sve igrače. Zatim postoji tu jedan bug u autofila gdje igrači koji kjuju zajedno su dobili role jednih drugih pa su se onda morali svapati. A ovaj bug su skroz sklonili tako da on nije toliko ni bitan. Međutim ono što je zaista frapantno jeste da su razliku u pre u ranked gameovima Ovo su aktivirali u patchu 10 54% gameova, znači više od pola ranked gameova su imali disbalans uh, kada pričamo o premade igračima. Znači preko 54% gameova su imali, uh, smo imali jedan tim koji ima više ili jedan ili više premade igrača nego protivnički tim i sa 54% ovo su smanjili na 6% sa uh, nimalo utjecaja na queue time, ovo je stvarno ogromna razlika i mislim da će da je budućnost svjetla što se ovoga tiče, nećete morati više da brinete kada vidite a, da u njihovom timu postoji neki pre-made, na primjer mid ili jungler ili top ili jungler što je najčešće. Sada znamo da samo u 6% gameova će biti ta razlika što je opet veliki broj, ali kada oporedimo sa 54% što je više od pola gameova, ovo je zaista ohrabrujuće Zatim su implementirali i novi matchmaking algoritam, mada su ga e, testirali za sada samo na normal gameovima gdje su mogli bolje da identifikuju koji igrači su veterani League of Legendsa, a koji igrači su novi i nemaju toliko skila, te su uh, pokušali da balansiraju timove na taj način i oni kažu da imaju sjajne rezultate za sada, ali još uvijek uh, neće to uraditi na ranked queue, vjerovatno će još malo ovaj testirati sve, a iz toga vade novi Feature koji se zove Ranked Account Seeding. Ranked account seeding je feature koji će vam pomoći da vas lakše odredi vaš trenutni rang. Odnosno, vjerovatno će preciznije pratiti vaš skill, vaše game, uh, i uporediti sa ostatkom gamova na vašem accountu i malo preciznije odrediti uh, gdje se točno nalazite. To je svakako mnoštvo uh, featara koji su oni još spomenuli, ali ja ću se obazriti najviše na stvari koje nam dolaze jako brzo, koje još nisu implementirane, a ono što oni kažu da će biti uh, relativno brzo implementirano krajem ove godine i početkom sljedeće jeste Champ Select Reporting and Muting. Moći ćete da reportate ili mutite igrače već u Champ Selectu, što nije toliko ohrabrujuće za sam community, ali svakako uh, moćete već da nekoga koja kod disrupta game već u samom početku moći ćete da ga reportate i možda taj game bude prekinut, mislim da bi to bila sjajna inovacija uh, gdje neko ko bukvalno želi da trole uzme uh, pogrešne summonere ili nešto tako, možete odmah da ga se riješite. Pored toga, klonit će restrikcije što se tiče flex ranka, odnosno moći ćete da igrate u 25 igrača, s takovim od vas pet igrača sa potpuno različitim rankovima. Prije to bilo ono do dve lige, primjer Silver i Platina su mogli da igraju, ili Gold i Diamond. Sada će to u potpunosti skloniti, tako da ako imate Challengera prijatelja, a vi ste bronza, ovo je pravo vrijeme da vas busta u flexu. Naime, oni su primijetili i žele što više da enforsuju taj mentalitet timova. Na to im pokušavaju da rade i sa Clashom, tako da vjerujem da možemo oko toga očekivati najviše promjene. Oni žele da svi igrači igraju 5 na 5 bez previše solo i duo Q mečeva. Može i to jedan od načina da se riješi toksičnost, ima da moji mečevi s mojim prijateljima znaju da budu također Poprilično toksični. Tu su onda nabrali neke ideje koje žele da testiraju za početak uh, nove sezone 2021. godine. Kao na primjer, kada ste u promo serijama iz uh, jedne divizije u drugu diviziju, znači ne iz Silvera u Gold, nego na primjer iz Silvera 3 u Silver 2, oni bi skroz sklonili promo mečeve. Ne trebate pobiti Best of 3, ako dođete do 100, prelazite u sljedeću diviziju. Ovo je jako zanimljiva promjena, mada i oni sami kažu da još uvijek testiraju ovaj feature. Ovako na ne mogu da kažem da li je to dobra ili loša stvar, ali svakako nećete osjećati da ste blokirani i zazidani u jednu diviziju. Možda ćete češće i mijenjati same divizije i samim tim osjetiti napredak uh, u vašem gameplayu. Također uh, uvešće, kao što smo spomenuli u svojim prvobitnim ciljevima, malo transparentniju situaciju oko samih rankova. Sada kada uđete u game, pogotovo na početku sezone, vidite svakakvih rankova, a na vama je da samo pretpostavite da imate sličan MMR. Oni će probati da naprave neke skill bazene i to će napraviti tako da se vidi, tako da bi znali da ste vi i igrač sa kojim igrate u na nekom sličnom nivou što se tiče skila još uvijek ne znam kako će to odraditi, ali svakako uzbudljiva promjena. I također rekli su, kao što su rekli u svojim ciljevima, da će nagraditi igrači koji jako dug, dugo igraju League of Legends ili imaju određen broj sati na nekom heroju tako što će Viktoriju skinove koji se dijele na kraju sezone malo poboljšati tako da će pokazati neka pređašnja dostignuća što se tiče ranka da li je to bilo prije 3 ili 4 sezone ako ste bili Diamond možda dobijete neki diamant na skinu tako da će malo i tu začiniti stvari. Oni u zaključku kažu da je bila jako zanimljiva godina za sada što se tiče tima, ja vjerujem da jeste s obzirom da je LOL u jako, jako zanimljivoj situaciji. Smatram da je LOL u situaciji trenutno gdje ili će se nešto promijeniti ili će igra naprosto umrijeti jako, jako velikom brzinom. Smatram da je Rio Team svjestan ovoga i da će dati sve od sebe da poprave celokupno iskustvo kako za igrače, tako i za njih same. To bi bilo to u ovom blog postu uh, i u ovom Tilpro Flashu. Mi se vidimo opet sljedeći put. Pozdrav